Počinjala je trka 2000 metara zapreke mlađe juniorke. Na stazi su Kristina Božić, Aviokarte HR, Andreja Beštak, Zagreb Ulic Zagreb, Josipa Gajdoš, Jak Jasenovac, Josipa Livaković, Agram Zagreb i Kristina Šaparić, Nedelišće. Dakle, 2000 metara zapreke u kategoriji mlađih juniorki gledamo upravo. Finalu, ja? 12:01 je bacio. Vidio sam ja prilazi 11:10 i sad U trećoj kategoriji medalje dijeli Ljiljana Čulibrk, trener u atletskom klubu Agram Zagreb. Drugog dana pojedinačnog prvenstva Hrvatske za mlađe juniore u disciplini 3000 metara. Treće mjesto i brončanu medalju osvojio je Emanuel Evačić, atletski klub Križevci, rezultat 9:14:38. Drugo mjesto i srebrna medalja Karlo Sušilović, Aviokarte HR Zagreb, rezultat 9:03:55. Prvo mjesto i zlatna medalja Jure Josipović, Agram Zagreb, rezultat 8:43:87. Juniorima, najboljima u utrci na 3000 metara. I posljednjan trenere, ovo je posljednji trenutak za prijavu štafeta. Posljednji trenutak za prijavu štafeta, lijepo vas molim, treneri ekipa, učinite to ako niste do sada. Tomislav Zrno, Matija Livačić, Danijel Buhin neka dođu na ulaz u stadion za podjelu medalja. Tomislav Zrno, Matija Livačić, Danijel Buhin neka dođu na ulaz za podjelu medalja. Sljedeća trka bit će 3000 metara mlađe juniorke u 19:15. 3000 mlađe juniorke u 19:15. Molim natjecateljice da prođu kroz prijavni centar i prijave se na startu.
Još jedan krug u utrci na 2000 metara. U međuvremenu još jednom pozivam da ulaze na stadion dođu Tomislav Zrno, Matija Livančić, Danijel Bukin, Franja Želimorski, Laura Štepanac i Petra Maruna. Molim suce da se maknu sa staze. Krešo. Sa startnim brojem 1423 Kristina Božić, aviokarte HR ulazi u cilj. Vrijeme na semaforu 6:58:68. ...6:58:66 vrijeme na semaforu za Kristinu Božić.